Dobar vam dan, dragi gledatelji. Dobrodošli u još jedno izdanje pretposljednje ovo tjedno emisije Plavi info. Pozivamo vas da i danas ostanete s nama sve do 12 sati i 15 minuta, a današnje druženje započet ćemo kao i obično vijestima koje je za vas pripremila kolegica Žana Rajković. Poštovani gledatelji, dobar dan. Na samom početku današnje sjednice vlade premijer Andrej Plenković osvrnuo se na nekoliko aktualnosti posljednjih dana. Spomenuto je da su građani imali prilike vidjeti što sve vlada radi i njena postignuća prilikom odgovaranja na pitanja zastupnika tijekom aktualnog prijepodneva na sjednici Hrvatskog sabora. Održana je i rasprava o godišnjem izvješću o sastancima Europskog vijeća. Očekuje se da će na sjednici biti riječ, među ostalim, i o izvješću o primjeni zakona o postupku izvanredne uprave u trgovačkim društvima od sistematskog značaja za Republiku Hrvatsku Agrokor d.d. za razdoblje do 10. siječnja 2018. godine. Među točkama dnevnog reda su prijedlog uredbe o izdavanju energetske suglasnosti i utvrđivanju uvjeta i rokova priključenja na elektroenergetsku mrežu te prijedlozi izmjena zakona o patentu, zakona o žigu i zakona o industrijskom dizajnu. Predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović skratit će posjet Bosni i Hercegovini zbog vremenskih neprilika. Službeni posjet Bosni i Hercegovini završit će danas obilaskom nekoliko općina na području središnje Bosne u kojima su Hrvati većinsko stanovništvo. Prvobitno planirani trodnevni posjet skraćen je za jedan dan, pa je obilazak Tuzle, Dervente i Orašja otkazan. Službeni posjet hrvatske predsjednice Bosni i Hercegovini privukao je veliku pozornost bosansko-hercegovačkih medija. Gotovo svi dnevni listovi u toj zemlji o tom su posjetu izvijestili na naslovnim stranicama. Policijski službenici odjela kriminaliteta droga Policijske uprave Vukovarsko-srijemske proveli su kriminalistička istraživanja nad 5 osoba zbog sumnje da su počinili kaznena djela zlouporabe opojnih droga. Saznanja iz kriminalističkog istraživanja ukazuju kako su navedene osobe bavile preprodajem opojnih droga, heroin i kokain na području Vinkovaca, Vukovara i Osijeka. Navedene osobe su uz kaznenu prijavu predane pritvorskom nadzorniku, nakon čega im je sudac istrage odredio istražni zatvor. Također, policijski službenici, postupajući po operativnim aktivnostima u cilju suzbijanja konzumacija droga na području Vinkovaca, Županje, Vukovara i Otoka, prekršajno su prijavili 8 osoba. Oduzeta je i manja količina tableta koja se nalazi na popisu opojnih droga, te manja količina opojne droge marihuana. INA je obustavila isporuku plina kutinskoj Petrokemiji zbog problema s naplatom isporučenog plina. Iz INA-e kažu da će s isporukama nastaviti ako Petrokemija plati dugovanja. Ipak, Petrokemija nastavlja s proizvodnjom i isporukom mineralnog gnojiva, jer je dostava plina dogovorena s prvim plinarskim društvom u idućih 7 dana. Problemi u opskrbi Petrokemije plinom bili su i tema jučerašnjeg sastanka u vladi s upravom i nadzornim odborom tvrtke. Jedna zanimljivost. Davoru Rostuharu ostvario se polarni san. Osvojio je Južni pol. Tijekom ekspedicije duge 47 dana, sam je, hodajući na skijama, prešao 1163 km od ruba Antarktike do Južnog pola i time postao prvi Hrvat te 21. osoba u svijetu koja je to uspjela. Vrijeme danas bit će pretežno sunčano, poslijepodne mjestimice uz umjerenu na oblaku. Krajem dana na širem riječkom području uz više oblaka postoji mogućnost za malo kiše. Vjetar na kopnu većinom slab, poslijepodne i umjeren. U gorju mjestimice jak jugozapadni. Na Jadranu će umjeren, ponegdje i jak sjeverozapadnjak, postupno krenuti na jugozapadnjak uz obalu i jugo. Najviša dnevna temperatura uglavnom od 6 do 11 na Jadranu između 10 i 13 stupnja Celzija. Tijekom dana bit će povoljan biometeorološki učinak na ljude, a zbog približavanja fronte pojačat će se tegobe kod meteoropata i kroničnih bolesnika. Meteoropate bi mogla mučiti i glavobolja, razdražljivost i nesanica. Kod kroničnih bolesnika očekuje se pojačanje tegoba. Toliko u vijestima. Doviđenja.
Dragi gledatelji, u sljedećim trenucima donosimo vam i najnovije informacije iz Hrvatskog autokluba. Kolnici su mjestimice mokri i vlažni i skliski, a zbog niskih temperatura na cestama kroz unutrašnjost upozoravamo na moguću poledicu, osobito na mostovima i nadvožnjacima. Mogući su i odroni duž Jadranske magistrale te na cestama u gorju. Vozačima naravno savjetujemo da prilagode brzinu i način vožnje uvjetima na cestama te da na put ne kreću bez zimske opreme. Za sav promet zatvorene su sljedeće ceste zbog radova. U Karigadoru, Taru i na dionicama Vodnjan, Pula te Zambratija, Umag kod ulaza u kamp Stella Maris. Humna Sutli Kostel te županijska cesta Visočane Poličnik. Na državnoj cesti između Dubrave i Ladine od 5. do 7. km do 15 sati u oba se smjera vozi uz ograničenje brzine od 40 km na sat. Do 14 sati kroz tunel Sveti Ilija vozi se na izmjence uz ograničenje brzine 40 km na sat zbog radova, a na autocesti A1 kroz tunele Prolog, Kobiljača, Puljani vozi se jednim trakom u oba smjera uz ograničenje brzine od 60 km na sat. Od 18. do 20. siječnja od 7 do 17 sati vozit će se na izmjence uz regulaciju prometa semaforima na državnoj cesti na vijaduktu Dračevac zbog radova. Do 20. siječnja 2018. godine zbog građevinskog miniranja u mjestu Lovran u 10 i 14 sati kratkotrajno će se prekidati promet, pa vozače pozivamo na strpljenje i razumijevanje. Do 27. siječnja u 15 sati Jadranska magistrala u Primoštenu na predjelu Tepli Bok zatvorena je za teretna vozila i autobuse. Obilazak je moguć cestom Dolac, Podgreben, Primošten i obrnuto. Prema privremenoj prometnoj regulaciji vozi se na sljedećim cestama. DC1 na dionici Točak Hrvatski Blagaj, DC2 u Vukovaru ulici Priljevo. Na Jadranskoj magistrali u mjestima Murvica Gornja, Slano i Klek od mosta Bistrina do raskrižja za Pelješac, kod raskrižja za groblje Dubac. U mjestu Kravarsko vozi se jednim trakom zbog klizišta još od 15. siječnja. Kod mjesta Smreće kod Čabra, Đakovo Budrovci, cesta Pula most Raša u naselju Marčana te Valentinovo Krapina. Na državnoj cesti kod mjesta Smreće zbog klizišta vozi se jednim prometnim trakom na izmjence. Zbog odrona zatvorena je županijska cesta Knin Plavno u mjesto Radljevac. Obilazak je moguć preko Stare straže ili lokalnom cestom Čupkovića most. Do 1. srpnja 2018. godine za sav promet zatvoren je granični prijelaz Vitanjina zbog radova. Moguće je koristiti granični prijelaz Karasovići. Granični prijelaz Harmica zatvoren je za teretna vozila i dalje koja su teža od 7,5 tona. Također na granici s Bosnom i Hercegovinom na graničnom prijelazu Slavonski Brod čeka se na ulaz i na izlaz iz Hrvatske 20 minuta, a na graničnim prijelazima sa Slovenijom Bregana i Pasjak za teretna vozila čekanje je 30 minuta na izlaz iz Hrvatske. Sretan vam i ugodan put želimo, budite oprezni, a u nastavku pogledajmo i servisne informacije. Dragi gledatelji, kao pjesmu danas za vas smo izabrali tamburaški sastav Slavonci s pjesmom Slavoniju čuvaj sine. Ja sam dijete Slavonije ravne, gdje za svoje gine se i moli. Poštiva se svaka crna brazda, tu se zlato zrno žita voli. Ovdje pjesma svaku tugu briše, staro hrašće odavnina lista. Vrani konji livadama jure, a ravnica
kao dukat plista. Vrani konji livadama jure, a ravnica kao dukat plista. Slavoniju čuvaj sine, kao otac jede ti upazi. Ne daj svoje, ma kako teško bilo, nije sretan ko tuđinu gazi. Slavoniju čuvaj sine, tu na svome svoju sreću traži. I moli se dragom Bogu, Slavona sam ponos i to kaži. Pjesma svaku tugu briše, staro hrašće odavnina lista. Vrani konji livadama jure, a ravnica kao dukat plista. Vrani konji livadama jure, a ravnica kao dukat plista. Slavoniju čuvaj sine, kao otac djete ti upazi. Ne daj svoje, ma kako teško bilo, nije sretan ko tuđinu gazi. Slavoniju čuvaj sine, tu na svome svoju sreću traži. I moli se dragom Bogu, Slavona sam ponosito kaži. I moli se dragom Bogu, Slavona sam ponosito kaži. Kao što i sama pjesma Dana kaže, Slavoniju čuvamo i ne damo, no ponekad se čini da nam zato treba zaista puno volje i snage u današnja vremena. A kad smo već kod snage, svakodnevno u našem programu možete vježbati s profesionalnim trenerima Jasnom Brdarić i Matijom Lučićem. Naravno uz dobro poznatu već rubriku Fit u splavu. A vježbe možete pratiti svaki dan od ponedjeljka do petka u 8 sati i 15 minuta u jutarnjem programu Plave Vinkovačke televizije. Pogledajmo što su danas za vas pripremili. Danas smo vam pripremili još jedan kružni trening. Razlika u odnosu na prošli je u tome što ovaj ne radimo na određeni broj sekundi, nego na određeni broj ponavljanja, s tim da neke vježbe i jesu na broj sekundi, ali razlika je veća u tome što ovdje nemamo nekih određenih pauza, nego znači samo radite vježbu i odmah se prebacujete na onu drugu. Pauza dolazi tek nakon cijelog kruga, kada odmarate 2-3 minute i nakon toga ponovite još 1-4 puta. Za ovaj trening vam je dovoljno samo da si upalite štopericu jer ćete neke vježbe raditi 20 sekundi, a ostale radite na određeni broj ponavljanja. Prva vježba je jumping jack i Matija će ju raditi 20 sekundi. Trenutak, Matija. Može. Dakle, ovo vam je jumping jack. Početni položaj je da stojite s rukama uz tijelo. Kada raširite noge, ruke su gore. 5 sekundi. Odlično. Dobro, Matija. Iduća vježba su čučnjevi. 10 čučnjeva. Kao što vidite, ovdje nemamo pauze. Matija samo nastavlja. Iduća vježba je plank laka dlan. 10 ponavljanja. Dakle, oslonite se na podlaktice.
i dižite se gore. Pazite da ne rotirate kukovima, da ste čvrsti. Odlično. I da su vam rame i lakat okomito. 10 ponavljanja. Nakon čega nam slijedi visoki skip 20 sekundi. Može. Odlično, dobro. Iduća vježba su iskoraci 10 ponavljanja. Dakle, natkoljenica, potkoljenica pod 90. S tim da možete malo jače iskoračiti ako želite da je veće opterećenje na stražnji dio natkoljenice. Odlično. Zatim 10 plank s opruženjem ruke. Ovu vježbu smo već radili, naučili ste. Odlično. Iduća vježba nam je touchdown, Matija. Dakle, kardio vježba. Dodirujete pod. Leđa ravno. Odlično. Iduća vježba je čučanj, korak čučanj. 10 ponavljanja Matija će nam pokazati. Čučnete, napravite korak, ustanete i opet u čučanj. Pa nazad. Leđa ravno. Težište na pete, dakle, nemojte nikada težinu na prste. Iduće vježbe su nam sklekovi. 10 sklekova, može. Dakle, ovo je najpravilnija izvedba skleka. Laktovi su uz tijelo. Trup čvrst. Odlično. Zatim mountain climber. 20 sekundi, može. Ovdje isto pripazite uvijek da su vam rame, lakat i rušit glob fino. Okomito, leđa ravno. Nemojte previsoko kukove. Još 5 sekundi. 3, 2, 1. Odlično. Zatim sit-upovi. Vježba za trbušnjake. 10 ponavljanja, može. I nakon toga nam je još jedna vježba za trbušnjake koja se zove runner crunch. Matija će demonstrirati. Također 10 ponavljanja. Dakle, podižete nogu prema prsima. Trbušnjaci, trbušni zid, sve uvijek stisnuti mišići. Izdahnete prilikom savijanja noge. I to je to. Odlično. Dakle, Matija je napravio jedan krug ovog treninga, vi napravite još 3 ili 4 i to bi bilo to. Dragi gledatelji, nakon vježbanja odmorit ćemo se uz razgovor s našim gostima. Zadovoljstvo mi je u studiju pozdraviti goste iz Vinkovačke osnovne škole Bartola Kašića, ravnateljicu Andrijanu Crković-Lasić, učiteljicu engleskog jezika Gordanu Maršić i koordinatoricu međunarodnih projekata i učenice Josipu i Janu. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan. Najljepša učionica na otvorenom nalazi se u Vinkovcima. Gdje točno?
Pa evo, najljepša učionica na otvorenom ove godine je u osnovnoj školi Bartola Kašića u Vinkovcima, u ulici Bartola Kašića 48. Dakle, to je u stvari učionica naše škole, odnosno školski vrt i školski park. O kakvoj je točno učionici riječ? Ona postoji već duže vrijeme. Pa evo, već 10 godina u stvari mi kontinuirano radimo na uređenju i obnavljanju, jer ta fraza učionica na otvorenom nije samo ona učionica Sjenica koju mi možemo odvesti učenike i u toku ljetnih mjeseci raditi nastavu. Već se radi u stvari o jednom tipu iskustvenog učenja, odnosno tome da svi učenici škole i svi učitelji, svi zaposlenici uređuju prostor oko škole i svake godine taj vrt zablista nečim novim i naravno on je učionica. U njemu se provodi puno vremena, u njemu se uči i o ekologiji, o uzgoju voća, povrća, bilja, začinskog bilja. Čuva se naša slavonska tradicija, imamo jedan lijepi tradicionalni bunar, repliku do duše, ali stvarno vrlo lijep. I na taj način u stvari učenici borave na zraku, na otvorenom, druže se, uče ne samo formalno ono što propisuje nastavni plan i program, nego i kako to i zahtjeva suvremeni način života i informalno i neformalno, dakle i kroz ovakav praktičan rad, dakle kroz učenje činjenjem. Nagradu ste, možemo reći, još uvijek osvojili nedavno, u 11. mjesecu bili ste na proglašenju pobjednika. Kako je to sve izgledalo, tko je organizator? Pa evo, to je bilo 24. studenog proglašenje, a sama ta akcija, odnosno projekt za najljepši školski vrt je projekt koji vodi Hrvatska radiotelevizija i naravno uključeno je naše Ministarstvo znanosti i obrazovanja. Tako da, evo, to je bio samo dodjela nagrada, a kažem, tijekom cijele godine se prati taj rad u vrtu, dolazi povjerenstvo, mi šaljemo materijale i tako. Što je cilj projekta, odnosno što se promiče tim projektom? Pa tim projektom promiče se upravo ovo što mi već ostvarujemo kroz svoj dugogodišnji rad. Dakle, da se na neki način učenici pripreme za život. Jer škola je ta koja ih ne treba pripremiti samo onim nastavnim planom i programom, gradivom koje je tu, nego im na nekakav pristupačan i praktičan način približiti normalne životne sadržaje, pripremiti ih za učenje i pripremiti ih na neki način da lakše odaberu možda i neki svoj životni put dalje i u krajnjoj liniji da u stvari i kroz ove projekte koje radimo, ali i kroz ovo pripremimo ih za nekakvo tržište rada koje ih sve čeka u budućnosti. Kako ste se odlučili kandidirati? Pa jednostavno kada smo u stvari stekli uvjete da taj vrt možemo uređivati i mi smo krenuli polako, već 10 godina smo mi u tom projektu i 2011. smo također dobili nagradu, onda u drugoj kategoriji, jer uvijek ima više kategorija, a kažem, cilj je u stvari potaknuti da se svi uključe na svoj način i da na neki način učine taj boravak u školi i u slobodno vrijeme i u vrijeme nastave ugodnijim, jer to je drugi dom za sve nas. Spomenuli ste uvjete, koji uvjeti su točno bili potrebni? Pa uvjeti su potrebni, dobra volja, to je najveći uvjet, dakle da u stvari ljudi su spremni. To je, znači, odvajanje vremena, ali ne može se to sve raditi uz plan i program, nego uvijek su to nekakvi dodatni dani koje mi moramo provesti kako bi se taj vrt uredio. Spomenuli ste i neke druge projekte o kojima nam više može reći koordinatorica međunarodnih projekata. Što se sve provodi u vašoj školi? Mi smo već dosta godina uključeni u međunarodne projekte. Počeli smo sa projektima na svjetskoj razini. To su bili projekti povodom Svjetskog dana okoliša. Bili smo čak pobjednici 2 godine, 2012. sa projektom Čudotvorne biljke, jer smo željeli učenike upoznati sa svim biljkama koje postoje, jer suvremena poljoprivreda i način života uništava bioraznolikost. A 2013. smo pobijedili s projektom o iskorjenjivanju ambrozije, jer taj projekt ima veliku društvenu vrijednost. Znamo da je ambrozija veliki problem u Slavoniji. I tu smo, znači, 2 godine smo pobijedili. Nakon toga smo se uključili u projekte Europske unije. U svakom projektu je taj naš vrt važan dio projekta. Trenutni projekt nam je Mladi europski poduzetnici, Young Enterprising Europeans, gdje mi potičemo društveno osviješteno poduzetništvo.
društvo. Znači, naši učenici, budući poduzetnici, moraju razviti smisao i za očuvanje okoliša. Tu im pomaže rad u vrtu, a također biljke iz vrta koristimo za izradu proizvoda naše učeničke zadruge Perunika. Proizvodimo kreme od nevena, kremu od tratinčice, mast od gaveza, sirup od trpuca, sirup protiv kašlja i te proizvode učenička zadruga prodaje raznim prigodama, najviše na sajmu zdravlja na koji smo uključeni svake godine. Vrt će biti važan i u našem budućem projektu o klimatskim promjenama. Tu ćemo također uključiti ekologiju i vrt. Koliko ljudi sudjeluje u svemu tome o čemu pričamo danas? Pa, jednostavno je reći, evo znaju i oni, da u stvari sudjelujemo svi. Bez rada svih nas, dakle svih 40 učitelja, 10 ostalih zaposlenih i 369 učenika trenutno, toga ne bi bilo. Dakle, jednostavno treba biti uključeni svi i važno je da u stvari oni od onih najmlađih, od najranije dobi, od prvog razreda pa do osmog razreda i steknu to nekakvo i znanje, ali i vještinu ponašanja, ophođenja, timskog rada i na taj način u stvari razvijaju sebe kao osobu. Kako izgleda ta njihova nastava? Koliko često odlaze u tu učionicu ili vrt? Pa kada je lijepo, imamo radnih akcija u kojima sudjelujemo svi nekoliko puta godišnje. A onda kada je sve lijepo uređeno, onda članovi zadruge, odnosno sekcija cvjećara, to održava povremeno i svaki razred povremeno, jer svi imaju nekakve svoje dijelove koje održavaju. A učionica sama Sjenica, ona je prekrasno mjesto za učenje, u toku ljetnih mjeseci na otvorenom okruženi cvijećem stvarno je ugodno. Vi ste vašu pobjedničku učionicu na otvorenom nazvali mjesto učenja, druženja i zabave. Zašto? Pa evo, zato što mislim da su sve to podjednako važni segmenti, jer učenik mora uz učenje, naravno, imati određeno slobodno vrijeme koje će provoditi korisno, koje će znati provesti onako kako u stvari odgovara da bude na svježem zraku, da provede u druženju, ne samo možda sjedilački uz nekakva računala, što je najčešće danas, nažalost, i prilika. Kako je došlo do ideje da uopće napravite tu učionicu? Rekli ste da imate veliku površinu. Pa evo, imamo 20.000 kvadratnih metara prostora, zelenog prostora oko škole, od kojega je samo jedan dio u vidu sportskih igrališta. A sve ostalo je u stvari park, dakle sa različitim sortama i drveća, ukrasnog grmlja, cvijeća. I na taj način smo shvatili da treba nam još jedan takav prostor gdje bi mogli učenici čekati početak nastave. Nabavili smo klupe, uredili smo, imamo i klupe, i sjenicu, i različitih područja na kojima oni nastavu tjelesnog mogu raditi na travi, ne mora ići na betonska igrališta, mali niži razredi su u stvari vrlo sretni kad u hladovini po drveće mogu odigrati nekakav svoj, ne znam, graničara ili badminton ili već neku od igara. Tako da jednostavno je to bilo važno. Koje dobi su učenici koje sudjeluju u ovim svim aktivnostima? Pa evo, to je. Pa zapravo svi učenici naše škole od 7 do 15 godina, svi razredi. Evo, možeš mi Josipa reći što se sve nalazi u učionici koju imate? Pa dakle, nalazi se Sjenica, tamo provodimo i vrijeme, znači nekad nas učitelji odvedu tamo pod nastavom, a mi često i dolazimo s prijateljima i s obitelji provesti nešto slobodnog vremena. Imamo repliku bunara, imamo park, dakle s više vrsta drveća, kao što su lipa, onda neki kao što su bor i jela. Imamo jedan dio s ružama, i pri ulazu u školsko dvorište imamo uz stazu također nekog cvijeća kao što su mačohice, onda pri kraju zime proljetnice i tako. Osim druženja i zabave u vrtu se naravno nalaze i plodovi. Koji kasnije služe za što, Ana? Pa cvijeće nevena koristimo za kreme koje kasnije prodajemo na sajmu zdravlja. Plodove povrtnjaka djeca nižih razreda kuhaju u kuhinjama i u domaćinstvu onda to pojedu. Također neko još cvijeće koristimo za pravljenje sapuna. Začinsko bilje sušimo pa prodajemo na sajmu zdravlja. I od kada vi sudjelujete u ovim aktivnostima? Pa sudjelujemo zapravo
od početka, znači od 7 godina od kako smo se upisali u osnovnu školu, sad malo više kad smo stariji, pošto imamo biologiju pa sudjelujemo ovako nekim izvan nastavnika aktivnostima poput cvjećara i tako. Zašto volite to raditi? Pa osim što je to nekako kao učimo o ekološkoj svijesti i učimo znači što će nam poslije trebati možda kako uzgojiti neku biljku i tako, još je to i puno zabave i druženja, isto tako i timski rad, znači da. Evo imam jedno sad, vjerujem, lagano pitanje, možeš ti ono odgovoriti, što je za tebe priroda? Pa svježi zrak, druženje s prijateljima i svi volimo biti u prirodi, mislim da je puno zdravije nego sjediti za kompjuterom i biti u učionici, samo sjediti. Slažemo se, ovo nije jedina nagrada koju ste vi osvojili, možete slobodno još jednom ponoviti zato što je zaista hvale vrijedno, koje nagrade ste osvojili? Pa evo, kao što je rekla kolegica Gordana, dakle ovo su bile međunarodne nagrade na koje smo izuzetno ponosni, koje su dakle predstavile cijelu Hrvatsku kroz naš rad upravo na temi ekologije, ali isto ne treba zanemariti da naši učenici uz to što se bave ovim praktičnim radom su jako dobri i na različitim natjecanjima, pa evo ne treba zanemariti toliko aktualnu sada informatiku i robotiku koje se uvode. Evo treba reći da su naši učenici viših razreda prošle godine osvojili prvo mjesto, dakle u cijeloj Hrvatskoj bili su najbolji u robotici, a znamo da upravo sada u okviru nove kurikularne reforme ide ovo uvođenje i informatike kao obveznog predmeta u 5. i 6. razrede, a mi možemo napomenuti da imamo već niz godina informatiku od 5. do 8. kao izborni predmet i da su naši učenici osvojili brojne isto nagrade i iste informatike. Imamo također sad jedan projekt vezan uz informatiku koji će se također proizvoditi, odnosno nekakvi kontrolirani uvjeti u zatvorenom prostoru pri kojima će se uz pomoć informatike nadzirati isto opet rast biljaka. Nas biljke nekako prate uvijek, a isto tako sportska natjecanja. Mi smo svake godine među prve tri škole ili u konkurenciji djevojčice ili dječaka, dakle među 60-ak županijskih škola. Naši učenici vole i sport, vole prirodu, vole učiti. Imamo izuzetne rezultate i u matematici, u hrvatskom jeziku. Dakle, jednostavno, na neki način to su sve komponente koje treba imati jedan čovjek da bi bio zadovoljan, pa bez obzira bio to mladi čovjek ili stariji, dakle, nekakva cjelovitost i u znanju, ali i životu. Dolazi li ta, prema vašem mišljenju, reforma obrazovanja na vrijeme? Pogotovo što se tiče informatike. Pa, što se tiče informatike, obzirom na evo upravo ove naše projekte, mi smo proputovali mnoge europske zemlje, upoznali mnoge školske sustave, i mislim da jeste na vrijeme, ali da nemamo svi materijalno-tehničke uvjete za uvođenje toga, a velik novac je potreban da bi svi imali istu startnu poziciju. Hvala vam što ste danas bili naši gosti. Radujemo se vašim daljnjim uspjesima, s obzirom na rečeno sigurno će i biti. Eto, hvala i vama. A mi, dragi gledatelji, sada ćemo nastaviti sa temom reforme obrazovanja, odnosno informatike. Najavljenom reformom informatika ulazi u sve osnovne škole u Republici Hrvatskoj kao obavezan predmet u 5. i 6. razredima. Koje će konkretno promjene donijeti reforma i kako će se to odraziti na učenike, naša Žana Rajković saznala je na primjeru osnovne škole Ivana Mažuranića u Vinkovcima, gdje informatika već također postoji u okviru izborne nastave. Ana je učenica 7. razreda osnovne škole Ivana Mažuranića u Vinkovcima i pohađa izbornu nastavu informatike. Sviđa mi se zato jer puno toga učimo i bude nam zabavno. S njom se složila i Klara, učenica 5. razreda. Informatika mi je izborni predmet. Ja se jako radujem što će nam iduće godine biti i obavezni predmet. Od rujna ove godine Klara će doći na svoje. Sljedeće školske godine informatika postaje obvezni predmet za učenike 5. i 6. razreda osnovne škole. Nastavnici smatraju da je takva promjena nužna kako bi se djecu pripremilo za zahtjevnu budućnost. Kako bi se učenicima omogućilo da svi imaju jednake šanse danas sutra na tržištu rada u Hrvatskoj ili u cijeloj Europi, jer danas je oko 90% zanimanja zahtjeva
znanje iz informatike. Profesorica Javor smatra da uvođenjem novog predmeta važnih promjena u njihovoj školi neće biti. Evo i zašto. Učenici od 5. do 8. razreda u našoj školi su gotovo svi odabrali informatiku kao izborni predmet. Tako da možda jedno desetak učenika će osjetiti tu promjenu. Učenici će promjene na bolje osjetiti odmah na jesen i to u rasporedu sati. Na informatiku više neće morati dolaziti izvan nastave ili u suprotne smjene. Biće im praktičnije dolaziti na nastave informatike, to neće biti popodne nego dakle u sklopu redovne nastave. Temelj uspješne provedbe reforme u prvom je redu stručni kadar, stoga su edukacije za nastavnike već počele, a trajat će čak i tijekom ljetnih mjeseci. Do sada su napravljene i analize tehnološke opremljenosti po školama. Kako bi se moglo na vrijeme reagirati i pripremiti učionice. Informatička pismenost važna je i za robotiku. Izvanastavnu aktivnost koja se održava u školi i omogućuje učenicima izražavanje kreativnosti, koja je danas izuzetno cijenjena na tržištu rada. Zainteresiranost za robotiku je velika, prije svega djeca postaju mali stvaralci. Oni moraju sklopiti svoje robote da bi ih tek onda mogli programirati. Ne smatram da će oni svi biti mali programeri, mali robotičari. Ali ako mi u cijeloj generaciji dobijemo jednog robotičara izvrsnog, to je već uspjeh. A uz kvalitetni pristup tehnologiji i razne kreativne mogućnosti, što će omogućiti uvođenje nastave u ovom području, rezultati neće izostati. Slaže se i Klara s početka priče. Zato što će i druga djeca moći ovako, što i mi sada radimo, učiti i bolje će se snalaziti tehnologijom. Dragi gledatelji, u nastavku našeg programa odlazimo do Virovitice i do kolegice Ines od koje ćemo saznati što je to KUC. Dragi gledatelji, dobar vam dan. Reći ćemo kuc kuc danas iz Virovitice. Nisam bez razloga kucala s obzirom na to da smo u kucu. Što to točno znači? Reći će mi moje dvije gošće. Inače, prije nego ih predstavimo, moram reći da ćemo biti u pokretu, da ćemo biti rasplesani, razgibani, nasmijani i da ćemo evo u prekrasnom tonu nastaviti ovo druženje u Plavom infu. Sa mnom je voditeljica kuca, Danijela Duvnjak, odnosno odmah ću reći, imamo mamu i kćer. Tu je Danijela, ovo je mama, a ovo je Viktorija, dakle također prezime Duvnjak, kćer. Što je to KUC? Što sam ja to točno zakucala? Kome na vrata? KUC je plesna udruga, znači koja je nastala i osnovana prije, evo ove godine ćemo punih 25 godina ovjekovječiti, znači u 6. mjesecu je 25 godina KUC-a. Plesna udruga koja se isključivo bavi pokretom i izražavanjem pokretom. Znači uz bilo kakvu suvremenu glazbu, suvremene izričaje, svašta mi tu kombiniramo, svašta isprobavamo i ono što nam je bitno, a što će se poslije vjerojatno vidjeti, je eksperimentiranje sa glazbom i pokretom i sa izražavanje nekakvih pozitivnih emocija. Mislim, svi već znamo da nekako kad krenemo u taj ples, onda to ide na nekakvu pozitivu, jel tako? I ono, djeca su vesela, djeca dobrovoljno u tom sudjeluju, djeca se tu zabavljaju, djeca se tu izražavaju, kreativno koriste maštu i dobro se zabavljaju. To je nekakvi bit. A ono što je kroz godine nekako smo se posebno usmjerili da se izražavamo pokretu, eksperimentiramo pokret na bilo koji način. Znači, kroz suvremenu glazbu, kroz klasičnu glazbu, kroz nekakvu etno glazbu, isprobavamo sve moguće stilove, miksamo i pokušavamo se izraziti na jedan novi način. Pokušavamo nešto napraviti. Hvala vam za početak približiti Viktoriji koja sluša mamu pozorno. Ja vjerujem da je mama Viktorija na tebe prenijela upravo tu pozitivu vezanu uz izražavanje svih emocija pokretom, uglavnom pozitivnih emocija. Međutim, evo ja ću te pitati nešto u suprotnom smjeru. Postoji li nekad situacija da si ljuta pa da i to možeš izraziti pokretom? Pa ja mislim da se svaka emocija može izraziti pokretom.
Dobro, dakle, od malena plešeš, to je evidentno, a jedna plesna skupina koju imamo ovdje iza sebe, to je upravo uzrast djevojčica od 8 godina. Jako su zanimljive, evo ja te molim da nam najaviš što će to naši gledatelji u nastavku ovoga priloga moći vidjeti. Odplesat će tri djevojčice drugih razreda, odplesat će koreografiju Candyman koju su vježbale prošlo polugodište u stilu nekakvog jazzy show dance-a. Evo, dragi gledatelji, u nastavku mi ćemo plesati. Naravno, djevojčice iza mene će plesati, a možete i vi ispred malih ekrana. Evo, morate priznati, dragi gledatelji, da smo se jako dobro razgibali. Naravno, gibat ćemo se i u nastavku ove naše zanimljive priče. Međutim, idemo najaviti i još jednu plesnu skupinu, malo stariju u ovom slučaju. Idemo čuti što ćemo to još vidjeti u Virovitici danas.
Ovo je najstarija plesna skupina, tri djevojke će vam izvesti sljedeću koreografiju. Ono što sam rekla, već eksperimentiranje sa pokretom, sa suvremenom klasičnom glazbom i slično, pa ćemo imati tako ovo jednu dubstep verziju za Elizu. Znači jedna malo neobična kombinacija suvremenog i klasičnog. Možemo pogledati, mislim da su djevojke spremne. Evo, nadam se da ste i vi spremni za još malo pokreta, a nakon tog pokreta ćemo se i pozdraviti za danas iz Virovitice. Veliki pozdrav Vinkovcima! Nakon ovih plesnih pokreta i koraka koji su nam stigli upravo iz Virovitice, vrijeme je i za našu rubriku Smijeh je lijek. Sve ono što vidite u narednim trenucima nemojte pokušavati kod kuće, učimo svi zajedno iz tuđih grešaka. Thank you.
Tijekom današnje emisije bili smo u Vinkovcima na različitim mjestima. Posjetili smo i Viroviticu, a sada odlazimo do Osijeka. Naime, u Osijeku su održani drugi dani poslova u turizmu. Nezaposlene osobe izravno od poslodavca imale su priliku čuti što se sve traži u sezoni za ovu godinu. U okviru dana poslova u turizmu organiziran je i natječaj Inovativan budi, turizam ti posao nudi. S ciljem promocije zanimanja i obrazovanja u turizmu i ugostiteljstvu za sve srednje škole i visoka učilišta s programima iz područja turizma i ugostiteljstva. Više saznate u prilogu kolegice Jasne Matije Sablja. Ovako je bilo tijekom cijeloga dana. Za Ivanku prigoda i da odmah preda zamolbu. To je tek sad napisano. Ja sam stavila pomoćni kuhar i sobarica. I što očekujete? Pa da ću biti primljena. Tu brigu Atlijana iz Vukovara je riješila. Tijekom sezone radit će u Dubrovniku. Mogla sam sad otići u Njemačku i pozvala sam u Stuttgart 15.11. da se zaposlim u novi hotel, ali sam ostala odlučiti ovdje i našla sam se neki privatni smještaj i stvari i posao sama. Jelena ga je pak došla potražiti ovdje na danu poslova. Završila je studij ekonomije. Odlučila se za izravan razgovor s poslodavcem. Prijašnja iskustva, završene škole, poznavanje stranih jezika, motivirano za rad, gdje se vidim, u kojem poslu, smjeru poslovanja. Danima poslova u turizmu odazvali su se nezaposleni raznih profila. Tako smo sreli i vodoinstalatera, ali i kipara. Đuro je zvanje vodoinstalatera zamijenio onim u kuhinji. Prošle godine radio je u Rovinju kao pomoćni kuhar i ove se nada zaposlenju u turizmu. Pa nije bilo posla za moju struku i krenila sezonu, pa tako da vidimo što će biti. Pa radio sam 5 mjeseci i dovoljno sam plaćom bio. Zadovoljno sam plaćom i uvjetima i sve. Kipar. 4 godine sam završio. Vidit ću, volio bi se zaposliti. Prihvatio bi konobaranje, roštiljanje, dobe. A kiparstvo? A to ostaje. Ljubav prema tome, to svakako. Dani poslova u turizmu nakon Osijeka organizirani će biti i u Zagrebu i Splitu. Cilj ovih dana poslova u turizmu je pokušati animirati što više radne snage iz Republike Hrvatske za potrebe rada u turističkoj sezoni. Plan je obuhvatiti negdje oko 12.000 nezaposlenih osoba, pozvati na sajmove i da u neposrednom kontaktu sa poslodavcima već mogu danas izravno sklapati predugovore o radu. Osječki dani poslova u turizmu organizirani su za oko 4.500 nezaposlenih osoba iz 5 slavonskih županija. Slavonci prednjače u sezoni na Jadranu. Izuzetno smo naravno zadovoljni. Također vjerujemo da će se većina tih ljudi vratiti jer su i oni također bili zadovoljni. Naravno potražnja je velika, tako da kapaciteti se šire, tako da uvijek imamo potrebe za još više. Pa jedan veliki broj, mogu reći negdje oko 35-40% je samo djelatnika Slavonije. Super su djelatnici. Spremni raditi, ali isto tako s očekivanjima da za svoj rad budu i adekvatno plaćeni. U principu plaće mislim da su dobre, definitivno mogu biti bolje, ali u principu sve to zavisi od samog djelatnika. Plaće su ogroman raspon i najviše tu sam djelatnik tome pridonosi. Mi za svaku godinu imamo podatke da je potrebno 15-20 tisuća, dakle, ljudi koji će raditi u sezoni u turizmu, a indirektno u turizmu radi 150 tisuća ljudi. Nastavno na našu, dakle, i najavu koju mi već imamo u ministarstvu, to su naše investicije, dakle, i novi hoteli koji će zatvoriti i ove godine, zasigurno će ta brojka biti još i veća. Na danima poslova u turizmu organizirane su i panel rasprave, promocija mjera aktivne politike zapošljavanja, centara kompetencija u turizmu kao i obrazovne mogućnosti za ta zanimanja. U okviru dana poslova u turizmu organiziran je i natječaj Inovativan budi, turizam ti posao nudi, s ciljem promocije zanimanja i obrazovanja u turizmu i ugostiteljstvu za sve srednje škole i visoka učilišta s programima iz područja turizma i ugostiteljstva. Dragi gledatelji, trenutno je točno 12 sati, što znači da nas kolegica Žana Rajković čeka u studiju s najnovim vijestima.
Poštovani gledatelji, dobar dan. Na samom početku današnje sjednice vlade premijer Andrej Plenković osvrnuo se na nekoliko aktualnosti posljednjih dana. Spomenuto je da su građani imali prilike vidjeti što sve vlada radi i njena postignuća prilikom odgovaranja na pitanja zastupnika tijekom aktualnog prijepodneva na sjednici Hrvatskog sabora. Održana je i rasprava o godišnjem izvješću o sastancima Europskog vijeća. Očekuje se da će na sjednici biti riječ, među ostalim, i o izvješću o primjeni zakona o postupku izvanredne uprave u trgovačkim društvima od sistematskog značaja za Republiku Hrvatsku Agrokor d.d. za razdoblje do 10. siječnja 2018. godine. Među točkama dnevnog reda su prijedlog uredbe o izdavanju energetske suglasnosti i utvrđivanju uvjeta i rokova priključenja na elektroenergetsku mrežu te prijedlozi izmjena zakona o patentu, zakona o žigu i zakona o industrijskom dizajnu. Predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović skratit će posjet Bosni i Hercegovini zbog vremenskih neprilika. Službeni posjet Bosni i Hercegovini završit će danas obilaskom nekoliko općina na području središnje Bosne u kojima su Hrvati većinsko stanovništvo. Prvobitno planirani trodnevni posjet skraćen je za jedan dan, pa je obilazak Tuzle, Dervente i Orašja otkazan. Službeni posjet hrvatske predsjednice Bosni i Hercegovini privukao je veliku pozornost bosansko-hercegovačkih medija. Gotovo svi dnevni listovi u toj zemlji o tom su posjetu izvijestili na naslovnim stranicama. Policijski službenici odjela kriminaliteta droga Policijske uprave Vukovarsko-srijemske proveli su kriminalistička istraživanja nad 5 osoba zbog sumnje da su počinili kaznena djela zlouporabe opojnih droga. Saznanja iz kriminalističkog istraživanja ukazuju kako su navedene osobe bavile preprodajem opojnih droga, heroin i kokain na području Vinkovaca, Vukovara i Osijeka. Navedene osobe su uz kaznenu prijavu predane pritvorskom nadzorniku, nakon čega im je sudac istrage odredio istražni zatvor. Također, policijski službenici, postupajući po operativnim aktivnostima u cilju suzbijanja konzumacija droga na području Vinkovaca, Županje, Vukovara i Otoka, prekršajno su prijavili 8 osoba. Oduzeta je i manja količina tableta koja se nalazi na popisu opojnih droga, te manja količina opojne droge marihuana. INA je obustavila isporuku plina kutinskoj Petrokemiji zbog problema s naplatom isporučenog plina. Iz INA-e kažu da će s isporukama nastaviti ako Petrokemija plati dugovanja. Ipak, Petrokemija nastavlja s proizvodnjom i isporukom mineralnog gnojiva, jer je dostava plina dogovorena s prvim plinarskim društvom u idućih 7 dana. Problemi u opskrbi Petrokemije plinom bili su i tema jučerašnjeg sastanka u vladi s upravom i nadzornim odborom tvrtke. Jedna zanimljivost. Davoru Rostuharu ostvario se polarni san. Osvojio je Južni pol. Tijekom ekspedicije duge 47 dana, sam je, hodajući na skijama, prešao 1163 km od ruba Antarktike do Južnog pola i time postao prvi Hrvat te 21. osoba u svijetu koja je to uspjela. Vrijeme danas bit će pretežno sunčano, poslijepodne mjestimice uz umjerenu na oblaku. Krajem dana na širem riječkom području uz više oblaka postoji mogućnost za malo kiše. Vjetar na kopnu većinom slab, poslijepodne i umjeren. U gorju mjestimice jak jugozapadni. Na Jadranu će umjeren, ponegdje i jak sjeverozapadnjak, postupno krenuti na jugozapadnjak uz obalu i jugo. Najviša dnevna temperatura uglavnom od 6 do 11 na Jadranu između 10 i 13 stupnja Celzija. Tijekom dana slabit će povoljan biometeorološki učinak na ljude, a zbog približavanja fronte pojačat će se tegobe kod meteoropata i kroničnih bolesnika. Meteoropate bi mogla mučiti i glavobolja, razdražljivost i nesanica. Kod kroničnih bolesnika očekuje se pojačanje tegoba. Toliko u vijestima. Doviđenja.
Čestitamo naravno još jednom Davoru Rostuharu na velikom pothvatu. Davor je naime ne tako davno bio gost naše emisije. A u sljedećim minutama donosimo priču za sve ljubitelje životinja. Nažalost, u posljednje vrijeme često smo svjedoci mučenja životinja i tome treba stati na kraj. Životinje su nerijetko odbačene, ostavljene i zlostavljane, ali i to se pomalo mijenja. 140 pasa je prošle godine udomljeno iz virovitičkog skloništa i tako je dobilo priliku za novi život i topli dom. Akcijom u domu Virovitića na koju su nedavno pokrenuli i u koju su se uključile brojne poznate osobe, dodatno se skreće pozornost na promoviranje udomljavanja životinja iz skloništa. Svatko tko je ikada udomio psa zna koliko je taj pas neizmjerno zahvalan i sretan, ali i koliku je promjenu napravio u nečijem životu. Virovitičko sklonište za životinje još uvijek je dom za stotinjak pasa koji čekaju svoju priliku za bolji život. Akcija u domu Virovitičana je pokrenuta sa ciljem da se javnosti prezentira i osvijesti veliki broj kućnih ljubimaca, odnosno pasa koji se nalazi u skloništu. Naš cilj u biti je da ti svi naši psi nađu svog novog vlasnika, novog čovjeka, novi dom. I ideja je stalna, ona je tu u biti 7 godina koliko mi ovoga i radimo na tome i stalno se promovira na neki način u domi psa, pružimo nekakav dom jer ima divnih životinja, svaki ovaj pas ima nekog svog čovjeka koji baš njemu odgovara. Akcijom u domu Virovitičana htjela se poručiti da psi koji su odbačeni, ostavljeni pa čak i zlostavljeni zaslužuju dobiti nečije povjerenje i novu priliku. Kako cijelu sad tu priču zaokružiti da bi se u stvari stvorio nekakvi uspjeh koji će imati neke trajne rezultate. Znači, doprije do jednog većeg broja ljudi i educirati ih maksimalno, da vide u stvari kako bi se trebalo odnositi prema tim kućnim ljubimcima. Naši virovitički glumci, zagrebački, poznate ličnosti, pjevači su nam pomogli ovoga da promoviraju naše sklonište i da promoviraju udomljavanje pasa. Akcija je dobrodošla, hvala im puno i hvala svim ljudima koji su došli udomiti pse. Zalezite se do azila za životinje u Virovitici i pronađite svog novog najboljeg prijatelja. Samo prošle godine iz virovitičkog skloništa udomljeno je oko 140 pasa. Životinje su dobile sigurnost novog i toplog doma, a udomitelji beskrajnu ljubav i zahvalnost. Imamo dobar tim koji recimo funkcionira na pravilan način, pa možemo priuštiti jednom udomitelju koji dođe u naše sklonište, znači jednu kvalitetnu i potpunu uslugu. Znači možemo napraviti, možemo mu pružiti jednog psa koji je potpuno zdrav, koji je dobro socijalizirati. Pozivam vas da se priključite u jednu prekrasnu akciju koja se zove U domu Virovitičana. Dođite u Virovitički azil, posvojite psa. Udomite Virovitičana. Kako bi svi psi mogli pronaći svoj dom, prošle godine je donesen novi zakon o zaštiti životinja, kojim su životinje u skloništima dobile priliku ondje živjeti sve do udomljavanja. U ovom su skloništu takvu praksu provodili i prije donošenja zakona i napuštenim četvernošcima pružali siguran život. No, svjesni su da je pravi dom svim napuštenim životinjama u obiteljima i zato poručuju, odluči se i ti u domu Virovitičana. Dragi gledatelji, ovom lijepom pričom, korak po korak ili mahanjem repa došli smo i do kraja naše današnje emisije. Sutra je s vama kolegica Helena Kostić, a mi vas pozdravljamo uz pjesmu Dana Slavoniju čuvaj sine tamburaškog sastava Slavonci. Ja sam dijete Slavonije ravne, gdje za svoje gine se i moli. Poštiva se svaka crna brazda, tu se zlato zrno žita voli. Ovdje pjesma svaku tugu briše, staro hrašće odavnina lista. Vrani konji livadama jure, a ravnica kao dukat plista. Vrani konji livadama jure, a ravnica kao dukat plista. Slavoniju čuvaj sine,
kao otac jede ti upazi, ne daj svoje, ma kako teško bilo, nije sretan ko tuđinu gazi. Slavoniju čuvaj sine, tu na svome svoju sreću traži i moli se dragom Bogu, Slavona sam ponosi to kaži. Ovdje pjesma svaku tugu briše, staro hrašće odavnina lista, vrani konji livadama jure, a ravnica kao dukat blista. Vrani konji livadama jure, a ravnica kao dukat blista. Slavoniju čuvaj sine, kao otac djete ti upazi, ne daj svoje, ma kako teško bilo, nije sretan ko tuđinu gazi. Slavoniju čuvaj sine, tu na svome svoju sreću traži i moli se dragom Bogu, Slavona sam ponosi to